Velesajmu gdje je za sreću svih okupljenih bila zaslužna jedna čokoladna torta. Po čemu se ona razlikuje od ostalih i koji je njezin tajni sastojak, provjerila Ines Goda. Centimetar po centimetar i pao je još jedan rekord. Ova torta najduža je torta u državi, a proteže se na čak 20 metara. Vrijedne ruke najboljih domaćih slastičara bez prestanka su radile puna 3 dana, a recept nije tajna. Koristili smo standardni čokoladni biskvit, stavljali smo čokoladnu kremu, u principu sve uobičajene sastojke koje inače koristimo u domaćinstvu. Iako su sastojci uobičajeni, pažljivo su birani. Za ovu slasticu dopušteno je koristiti samo namirnice koje podižu razinu serotonina i tako dokazano usrećuju ljude. Prvenstveno je tu čokolada, to spada u sami vrh tih namirnica koje usrećuju. Potom su tu orašasti plodovi, dakle bademi, lješnjaci i tako dalje, i cjelovite žitarice. A osim torte, najmlađe je usrećio i dvometarski medvjedić, izrađen od 1300 mafina. Baš je lijepi. Same pohvale. No najveći osmijeh bio je na licu Gorane, djevojčice oboljele od maligne bolesti. Jer svi koji su htjeli kušati najdužu tortu, izdvojili su simboličnih 5 kuna za potrebe teško bolesne djece. To nekima možda djeluje malo novaca, ali meni je to jako puno. Jako sam sretna što sam prva dobila tu tortu. A nakon nje po svoj komad hrane koja usrećuje požurili su i ostali. 20 metara slastice brzo je nestajalo.